Evo, kao što se vidi, oko 10 sati jutros, kada sam provjeravao ulaz u skladište, u arhivu, metci sigurno nisu bili tu. Tad sam provjeravao cijeli ulaz, nisu bili tu. Sad sam, evo, tu je bio sa mnom kolega. Sjedili smo kod skladišta i išao sam pomest kod ulaza. I kad sam krenuo pomest, vidio sam da su ova 3 metka ostavljena na ulazu u skladište. Znači u 10 sati ujutro ta 3 metka nisu bila ovdje sasvim sigurno. Sad su ostavljeni u međuvremenu i evo, ja sam ih malo prije otkrio da su tu na ulazu u arhiv ostavljeni. Pozvana je policija pa ćemo vidjeti šta će biti. Dakle, evo još jedna poruka, još jedna mafijaška poruka na ulazu u moj arhiv. 3 ostavljena metka. Jutros oko 10 sati ih nije bilo. Dakle, nova mafijaška poruka na ulazu u moj novinarski arhiv.